Матки Едина, милакуда си нам равна, милакуда си планина. Za polaganje venca, svečani korakom, stupaj! Najveća operacija koja se ikad dogodila na ovim prostorima, u kojoj se sukobilo preko 100.000 vojnika na obje strane, počela je 3 mjeseca ranije, 11.9.1944. godine, desantiranjem jedinica 26. divizije sa otoka Visa na otok Brač i Korčul. Sa jednom jedinom naredbom koju je na smotri u Visu izgovorio vrhovni komandant partizanske vojske Josip Broz Tito. Dalmaciju treba osloboditi. A onda je krenula završna bitka operacije oslobođenja Knina. Dalmacija je slobodna i više nikada svoju slobodu neće izgubiti ili predati drugome. I što je još značajnije, vlastiti u toku operacije za oslobođenje Dalmacije, što poginulo, što zarobljeno, iz stroja je izbačeno preko 19.000 njemačkih vojnika, 3.200 četnika i oko 2.800 ustaša. Ostali su zajedno bježali. Tih 25 godina obnovila svaka crkvica po Dalmaciji, bila ili ne bila kulturno dobro. Svaka tvrđava sa i bez značaja. Ali zato spomenice antifašizma, mnogi kulturno dobro su ostali i ostavljeni zaboravu. Pa evo, i u ovom spomen parku pokušaj njegovog spašavanja uz ogromnu podršku grada izgledaju kao amaterska dječja igraonica. Ali i što su to učinili oslobodioci Dalmacije, čega bi se sve generacije iza njih trebale stidjeti? Ništa, njihov obraz čist. Oni su donijeli slobodu narodu Dalmacije nekima kao Zadru nakon 25 godina pod Italijom. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 ciao
Ljubljano, Porta Gavija. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, perché ti sento di morire. Venire, là sul montagna, sotto l'ombra di un bosco. Antifašistički borci pod vodstvom maršala Joška Broza Tita. To su povijesne činjenice i nikakvi, kako to danas kažu, novi povijesni narativi, a ja bih rekao nikakve laži. Te činjenice ne mogu zamagliti niti izbrisati, jer tako je bilo. Kako, kada i gdje je počeo otpor i okupaciji i onima koji su je podržavali, to je poznato. Mi koji smo ovdje, to svakako znamo. Jednako kao što znamo i ulogu slavnog 8. korpusa u oslobađanju Dalmacije. Kad kažem, mi to znamo. Ali zna li to i današnja mlada generacija? Uglavnom, ne zna. Sigurno ne zna. To je još jedan od razloga zašto je ne samo dobro, ne samo potrebno, nego i životno važno obilježiti datume poput ovoga, sjećati se i ne zaboraviti. Mala je bitaka u povijest naše zemlje koje zasluži toliku pažnju kao što je oslobođenje Dalmacije. Oslobođenje Dalmacije je odlukama zavno kao pripojenju Zadra, Šibenika, Istre i ostalih dijelova koji su trajno vraćeni u sastav Hrvatske, koje je trajno posjetiti na ono što nam se, što je nas je svrstalo na pravu stranu povijesti. Zahvaljujući borbi partizana, zahvaljujući borbi ovih ljudi, Hrvatska je oslobođena, Dalmacija je oslobođena.